Bilo jednom 1895. Svi smo upoznali bana Kulen Kuena Hedervarija. I prošlo je 10 godina od kad su mu pravaši izmasirali čmar Nikolutić. I sad veliki car i bogme kralj Franjo Josip, naravno prvi, i njegov dukat, koji ovoga puta nije zamijenjen sa tvrtkovim dukatom, dolaze u posjet Zagrebu. Jebe mi ti mater da ti jebem u pičku, evo kreće jebada koju čekam od početka. Jebo sam ježa, imam neki predosjećaj da sam već odmah jebo ježu naprijed u leđa. Kuen si je tako mislio jer je rekao Franji kako je on obavija dobar posao kao ban u Hrvatskoj i kako je smirio pizdenje naroda. Tada je bilo i otvaranje HNK-a, odnosno Hrvatskog narodnog kazališta. Znači da kultura sad pršti u ovoj zemlji. I Franjo i kajzerin Sisi su trebali tamo biti. Trebao je postaviti završni kamen i svečano otvoriti kazalište. Kuen je htio pokazati kako je uspio smiriti Hrvatsku, ali Hrvatska se umirit ne može. Dok je Kuen na vlasti, svima nama guli kože. Put je veliki slavoluk u čast našem kralju i caru. Ukrašen je bio cijeli Zagreb, znači malo bogatija verzija incidenta iz 1914. Međutim, Mađari su stavili i svoje zastave koja je strčila između Austrijske i Hrvatske. I zbog toga su Hrvati popizdili još više. A taj, gdje je naša Mađarosek zasljo? Pa Horvatskog vam oca po mogućstvu Ante Starčevića. To je to. Sad ovo za flišiflu beštver. Mađaroski, ful vitežak. I to posebno među studentima Zagrebačkog sveučilišta. Baš su kurac! Baš jebem ti mater da ti jebem mater! Pička ti mater i ne jebem vam mater svima! Da vam jebem ja! I vrijeme je došlo. Na sastanku je dogovoreno kako će se spaliti mađarska zastava ispod Banovog spomenika. Ova naša carevina u kojoj žive Hrvati raspada se pred našim očima. Znači, dragi moji studenti, spalit ćemo tu tiransku zastavu i možda još koji... Jebem... Reći Jadranka! I možda još koji put Kuenu čmar malo nadražiti, ako budemo imali vremena, naravno. Uostalom, zastava ne smije imati carska obilježja, samo čisti mažarizam. I grupica se sastala pred Banovim spomenikom, predvođeni Vladimirom Vidrićem, da njega si čuo na hrvatskom jeziku, by the way. Izvadili su skrojenu zastavu, naboli je na kuru na sablje i fešta je počela! Živio hrvatski kralj Franjo Josip! Živio hrvatski kralj Franjo Josip! Abcug Mađari! Abcug Mađari! Jebem li ti majku da ti jebem u pičku suhomesnatu dolju bre! Najgoru onu! Mrš! Stoj mirno! Mirno da stojiš svi zajedno, jebem vam lepac. Stjepan je prvi uhićen, pa ostali svi redom. Franju Josipa je bolila njegova carska i zlatna poluga, jer je i on isto bio nezadovoljan podjele vlasti s Mađarima. A Kuen... Vidiš kako mene dotako! Pa nemoj da sije! Stjepan je, kao što se i prepostavilo, najviše najeba! A ostalim studentima bilo je zabranjeno pohađati na tom fakultetu, tako da... Školi koji smisli. Uglavnom, ljudi moji dragi, slatki, civilizirani, to bog me dugo nisam rekao. Nisam mogao, nažalost, izbaciti kosovski boj zato jer mi je sjeban telefon i ne mogu prebaciti materijale di sam radio. Ja, molite se, molim vas Bogu, da ne bude neka matična u kvaru ili neki unutarnji kvar, jer onda je se otišlo u triune lipe parlamentarne monarhije. Tako da vi nemojte čas zamiriti i nemojte jisti ćevape bez lepinje.